Sabora, a u ime kluba SDP-a pozdravljam predsjednika Vlade i državnu tajnicu u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova i zahvaljujem premijeru na uvodnom izlaganju. Nažalost, kao i protekli puta u premijerovom izvješću sa Europskog vijeća više smo čuli o onome što se zbivalo u 2016. godini, što su govorili i radili drugi tijekom 2016. godine uključujući na Europskom vijeću, a manje o onome što je u ime svih nas građana Hrvatske prezentirao naš predsjednik Vlade. A građani ove zemlje imaju pravo znati koje stavove zastupa njihov premijer na tako važnom tijelu kao što je Europsko vijeće. Novine koje je u hrvatsku politiku unijela hrvatska predsjednica mislim da nisu dobrodošle i da ih građani većinski ne podržavaju. A to su prije svega odricanje pravo medijima i građanima da znaju gdje su bili, s kim su se sastajali i što su u ime hrvatskih građana govorili najviši državni dužnosnici. Građani, saborski zastupnici, mediji imaju pravo u dobroj vjeri pitati i znati što govore i na što se obvezuju najviši državni dužnosnici. Uvredljivo je za cijelu hrvatsku javnost ako se to proglašava mobingom državnih dužnosnika. Vlada Zorana Milanovića dobila je prvu nagradu u Europi u okviru inicijative Partnerstvo za otvorenu vlast za olakšavanje pristupa građanima usluga koje im pruža država. Bila je to najtransparentnija hrvatska Vlada koja je postavila nove visoke standarde transparentnosti u hrvatskoj politici, a od kojih se redom odustajalo i odustajale su sve HDZ-ove Vlade uključujući trenutnu, čiji dnevni red ostaje tajna do samog početka sjednica Vlade, a konzultacije sa zainteresiranom javnosti se pokušavaju izbjeći i kada su zakonom propisane. Na Europskom vijeću održanom u prosincu, kao i tijekom cijele 2016. godine, bilo je tema od interesa za Hrvatsku. Migracije, Ukrajina, Rusija, europska obrana u svjetlu novih transatlantskih odnosa potaknutih izborom gospodina Trumpa za novog američkog predsjednika, Sirija, Brexit. Kod migracija i dalje se nastavlja prebacivanje fokusa sa balkanske rute na srednje mediteransku. Usprkos upozorenjima arhitekata dila s Turskom da je stanje u Turskoj tempirana bomba koja može eksplodirati svaki trenutak i preplaviti Europu s novim milijunskim brojem migranata i izbjeglica. U ime kluba SDP-a postavio sam premijeru tijekom podnošenja njegovog prvog izvješća sa Europskog vijeća pitanje na koje nisam dobio odgovor pa ću ga u ime kluba postaviti ponovno. Podržava li Vlada prebacivanje fokusa Europske unije sa balkanske rute na srednje mediteransku, odnosno na migracije iz Afrike, koje je bilo evidentno na sastancima Europskog vijeća tijekom 2016. godine? Što Vlada misli poduzeti po tom pitanju, posebice tijekom predsjedanja Malte koja je zainteresirana za ovo prebacivanje fokusa na mediteransku rutu? Klub SDP-a također pita premijera koji je stav Vlade oko nove inicijative Austrije glede migracijske politike, a za koju Austrija traži da postane zajednička europska politika. Pojednostavljeno, njihov prijedlog svodi se na to da se migrantima i izbjeglicama spriječi ulazak na područje Europske unije. Austrijski model bi na primjer uključivao zaustavljanje europskim ratnim brodovima izbjegličkih barki na Mediteranu, njihovo vraćanje u zonu nesigurnosti, to jest države iz kojih dolaze, ili ako to nije moguće, preusmjeravanje u treće države gdje će se uspostaviti izbjeglički i migracijski centri koje će financirati Europska unija, a zahtjevi za ulazak u Europsku uniju obrađivati. Obrana vanjske granice Europske unije, a to je i hrvatska granica sa jugoistočnim susjedima, se od ulaska izbjeglica i migranata je temeljni cilj ove inicijative za čije ostvarenje se odobrava i korištene potrebne sile prema migrantima i izbjeglicama. Podržava li hrvatska Vlada Austriju u ovom pitanju? Da ili ne? Molim odgovor bez pretjeranih nijansiranja i dvostrukih konotacija te delikatnosti. Jednostavno da ili ne. Klub SDP-a također postavlja pitanje na koje još od Vlade nismo dobili odgovor, a to je podržava li Vlada koncept takozvane fleksibilne solidarnosti koje zagovaraju V4 države, a prema kojoj svaka država članica doprinosi na dobrovoljnoj osnovi sukladno vlastitim kapacitetima zbrinjavanju migranata,
odbijajući pri tome provedbu zadanih europskih kvota. I kakav je stav Vlade o konceptu takozvane efektivne solidarnosti kao alternativi Dublinskom protokolu koji je izložila Slovačka, a koji se svodi na to da države koje na svoj teritorij ne žele primiti izbjeglice i migrante mogu samo financijski doprinijeti njihovom zbrinjavanju negdje drugdje. Malta, Grčka i Italija, ovim državama to nije prihvatljivo jer se boje da će te izbjeglice ostati na njihovom području. Mađarska i Austrija također ne žele prihvatiti, ne sviđa im se ovaj koncept jer ne žele uopće ulazak izbjeglica i migranata na područje Europske unije, a njihovi zahtjevi bi se trebali procesuirati u trećim državama. Ali što je stav naše Vlade, što je pozicija Republike Hrvatske? Predsjednica je u jednim austrijskim novinama javno kazala da je protiv izbjegličkih kvota za države članice Europske unije, konstatiravši, citiram, svaka zemlja za sebe treba odlučiti koliko će primiti ljudi. Je li se o tome konzultirala sa Vladom? Je li to i Vladina pozicija ili predsjednica vodi neku svoju vanjsku i europsku politiku drugačiju od Vladine? Klub zastupnika SDP-a zanima i ocjenjuje li Vlada jednako kao i predsjednica da smo primili, citiram, pogrešne izbjeglice? Jesu li djeca izbjeglice koji su prije neki dan započela pohađanje osnovne škole u Zagrebu pogrešne izbjeglice? Hoćemo li izbjeglice diskriminirati po spolu, pa ćemo jedan spol prihvaćati, a drugi odbijati? Nemaju li djeca izbjeglice pravo na jedinstvo obitelji? Osim toga, prema podacima UNHCR-a iz Sirije je izbjeglo 51% muškaraca i 49% žena, a od ukupnog broja izbjeglica samo 25% čine muškarci od dobi od 18 do 59 godina. Dakle, oni vojno sposobni. Na Europskom vijeću se razgovaralo o integriranoj europskoj obrani i stvaranju obrambenog tržišta vojne opreme. Neke države članice kao što su Poljska i Baltičke države ne podržavaju ovaj koncept razvoja europske obrane bojeći se da će to ograničiti doprinos NATO-a europskoj sigurnosti. Kako je stajalište Vlade Republike Hrvatske o ovom pitanju? A klub SDP-a posebno zanima i stajalište Vlade o izjavama izabranog predsjednika Amerike Trumpa da je NATO zastarjela organizacija. Kako Vlada tumači ovu izjavu u kontekstu američke predanosti obrane članica NATO-a iz Europske unije, što smo i mi? Hoće li Hrvatska trebati dodatno povećati vojni proračun zbog promjena u međunarodnom okruženju, zbog eventualnih promjena politika saveznika i potencijalnoj uspostavi integrirane europske obrane? Glede Ukrajine, Europsko vijeće je uspjelo naći načina da zadovolji zabrinutost Nizozemske oko dvije temeljne stvari: oko eventualnih obveza Europske unije u obrani Ukrajine i oko njezinog eventualnog pridruživanja Europskoj uniji. A što je omogućilo ratifikaciju sporazuma sa Ukrajinom? To je pozitivni razvoj događaja. No klub SDP-a zanima je li premijerova vanjskopolitička inicijativa u Ukrajini također, da li se pozitivno razvija ili je potpuno zamrla nakon što je nanijela štetu u odnosima sa Rusijom. U SDP-u vidimo problem s premijerovom inicijativom prvenstveno zbog tajminga i načina kako je izvedena. Vlada nije Ukrajinu definirala kao vanjskopolitički prioritet, a premijer je otišao u Kijev na samom početku svog mandata, odmah nakon puta u Sarajevo, pri čemu je Bosna i Hercegovina definirana kao vanjski politički prioritet. Otišao je 2 dana prije nego što su se u Minsku na visokoj razini sastali predstavnici Njemačke, Francuske, Rusije i Ukrajine, takozvani normandijski format, kako bi pokušali otkloniti prepreke provedbi sporazuma iz Minska. Bez prethodne diplomatske pripreme u kojoj je trebalo osigurati potporu upravo ove 4 države za kvalitetan i uspješan doprinos Republike Hrvatske provedbi sporazuma iz Minska, ova inicijativa ima slabe izglede da zaživi u praksi i Hrvatskoj donese političke bodove u Berlinu, Parizu i Moskvi, a hrvatskom gospodarstvu nove poslove recimo u Rusiji. Jednako tako zbunjujuće je da se nakon što je Vlada pristala na produljenje EU sankcija Rusiji, predsjednica države javno zalaže u intervjuu u austrijskom listu Kleine Zeitung da se prestanemo natezati sa Rusijom
kako bismo s Moskvom trebali razgovarati kako zaustaviti rat u Siriji. U navedenom intervjuu predsjednica također javno pita gdje je zajednička europska vanjska i sigurnosna politika, a svi mi skupa znamo da ovu politiku kreiraju države članice Europske unije, a samim time i Republika Hrvatska, odnosno Vlada Republike Hrvatske koja nas preko ministra vanjskih poslova zastupa u Vijeću za vanjske poslove i predsjednika Vlade u Europskom vijeću. Zna li predsjednica za koje se pozicije bori Hrvatska pri kreiranju zajedničke vanjske i sigurnosne politike i podržava li ih ili su to samo stavovi i pozicije Vlade? Iz njezinih riječi razabire se da ne zna ili ne podržava, čime Hrvatsko dodatno proizvodi za sebe štetnu konfuziju u međunarodnim odnosima i pokazuje se kao nepouzdan partner u Europskoj uniji. Poštovani gospodine predsjedniče Vlade, ima li to Hrvatska dvije vanjske politike? Jednu Vladinu i jednu predsjedničinu. Svjesni ste da to u biti znači da Hrvatska nema jednu jedinstvenu državnu vanjsku politiku. Ovakvim nekoordiniranim sukreiranjem vanjske politike kreirali ste samo zbrku i to kako u domaćoj javnosti, tako i u međunarodnoj, te time ugrozili ugled naše zemlje u međunarodnoj javnosti. I pošto ima još nešto vremena, dozvolite mi samo još jednu digresiju. U svom istupu danas ovdje u sabornici kazali ste da je jedna od prioriteta vaše Vlade i vas borba protiv populizma i demagogije. Ja vas u tome podržavam. To je i moja politička agenda i ja ću svim svojim bićem nastojati upravo na toj liniji nastupati u svom političkom radu. No reći zastupnicima i njihovoj stranci da im jamčite da će dobiti manje glasova na sljedećim izborima, meni zvuči pomalo kao prijetnja. Posebice čovjeka koji ima najveće ovlasti u državi. I čini mi se da izlazi iz okvira parlamentarnih i demokratskih standarda koje želimo njegovati u ovom Parlamentu. Hvala lijepo.